Što je veza između nijacina i triglicerida? Trigliceridi su masti koje se nalaze u krvotoku i koje se prvenstveno proizvode u jetri ljudi. Poznato je da visoke razine triglicerida, koje su vrsta kolesterola, uzrokuju bolesti srca i moždane udare. Nijacin je vitamin koji pomaže u smanjanju visoke razine triglicerida u ljudskom tijelu. Nijacin i trigliceridi su čvrsto povezani jer je taj vitamin jedan od rijetkih lijekova koji mogu brzo smanjiti razinu triglicerida u krvi. Nijacin je također poznat kao vitamin B3. Smanjuje količinu loše kolesterola u krvotoku blokirajući količinu kolesterola u jetri. Smatra se da nijacin i trigliceridi smanjuju loš kolesterol u krvi jer dnevni dodaci nijacina mogu smanjiti razinu triglicerida za čak 50% kolesterol se može podijeliti u tri osnovne kategorije. To su lipoproteini visoke gustaće, HDL, lipoproteini niske gustaće, LDL i trigliceridi. LDL se često naziva loš kolesterol jer se zna da visoke razine uzrokuju bolest srca. HDL se ponekad naziva dobrim kolesterolom, jer pomaže smanjiti učinke LDL-a na srce i arterije. Standardni test kolesterola obično uključuje procjenu razine HDL, LDL i triglicerida. Ako osoba ima visoke razine loše kolesterola i triglicerida, može mu se propisati nijacin. Nijacini i trigliceridi imaju pozitivnu korelaciju s povećanjem dobro kolesterola, u smanjanje loše kolesterola lipoproteina niske gustoće. Nijacin je vitamin koji povećava HDL razine lipida u krvi u krvotoku. To povećava dobar kolesterol dok istovremeno smanjuje razinu triglicerida. Vitamin pruža dvostruki napad na loš kolesterol, koji pomaže smanjiti vjerojatno zatajenja srca i moždanog udara. Loše prehrambene navike jedan su od glavnih doprinosa visokom kolesterolu i niskoj razini triglicerida. Zdrava prehrana, zajedno s lijekovima, može značajno smanjiti loš kolesterol u krvotoku. Liječenje nijacinom i trigliceridima mora uključivati ograničen unos masti i smanjenu konzumaciju alkohola kako bi se uspješno radio. Visoke razine triglicerida povezane su s pušenjem cigareta, konzumiranjem masne hrane i konzumiranjem prekomjerne količine alkohola. Ako pojedinac uzima nijacin za smanjanje kolesterola, on bi trebao ograničiti njegovo korištenje duhana i alkohola tijekom liječenja. To će uvelike poboljšati vjerojatnost da će lijek smanjiti razinu triglicerida.